da nije učinjeno. Kao stranka poznati smo po tome da je naša politička pozicija centar, lijevi centar, ali naša zastava politička je sposobnost upravljanja, sposobnost realizacije projekata. Na razini vlade to smo dokazali realizacijom autocesta, realizacijom POS-a, na razini regionalnoj u nekoliko navrata sa pozicije vođenja Varaždinske županije. Dokazali smo to uvođenjem besplatnog srednjoškolskog prijevoza, pretvaranjem svih škola, to je samo i jedino Varaždinska županija učinila i to davnih još godina, u jednosmjensku nastavu. Dakle, dali smo mogućnost i cjelodnevnog boravka i sasvim druge dimenzije obrazovanja, a u socijalnim politikama i u svemu drugom inzistirali smo na decentralizaciji. I dalje ćemo to činiti. Još jednom, ova HDZ-ova vlada u ovom mandatu dokazala je da je sve što je obećala prekršila, da ne zaslužuje naše povjerenje i da je treba mijenjati. Dosta je zarobljavanju države, želimo pravnu i pravednu Hrvatsku, transparentnu, koju vode uspješni ljudi koji se ne odabiru prema stranačkoj legitimaciji, nego prema dokazanim sposobnostima i rezultatima.